Dobro večer. Krokodili dolaze, a evo sad silom prilika mi dolazimo krokodilima. Čitam nekoliko pjesama iz knjige Zemlja zemlja. Sakupljač nedjelja. Beskrajnu nedjelju nosio sam na srcu kao skrivenu manu. Sa svakim otkucajem vrijeme je dozrijevalo u pjesmu. Jesen se kutrila u svaku muglu, gurala ruke u džepove, kestene u tulce od starog tiska. Pobjeđivala je prevara lišća. Kesteni, još uvijek vrući, srljali su ususret gladnom grlu, novine iščekivale silu jaču od vjetra, jaču od vatre. Čekale su tu ruku što će ih podići, kao da se sva čežnja svijeta skupila u samo 3 od svih silnih u stare novine vezanih stvari, novine zgužvati i nagurati u cipele dok noge nema, novine presaviti u kape i poslati ih nepoznatom eličiocu. Jednu od kapa, moguće najveću, prenamijeniti potom u brod, što će ga neko nestvarno dijete niz potok pustiti u zemlju, gdje Bog nije beskrajan, nego njem. I nema ničega. Nema ničega osim nedjelja. Posljednji praznici. Dani su trunuli u kockama kalendara, zaboravljeni u crvenim i bijelim poljima, i mi smo postepeno odumirali, zaboravljeni u crveno-bijeloj zemlji. Moglo je biti oko kolinja. Strukovi magle hvatali su se na niskim granama, trnje usput vrebalo džempere prolaznika. Dječak je na špagi vukao mačku mrmljao: kad nećeš ostati, ja ću te kazniti, vezat ću te za radijator. A ti si za sebe rekla: veži. I pitala si zašto pišeš samo o vremenu, odakle toliko jeseni, što je uopće u tome važno. Vremena je i bez poezije na pretek. Napiši napokon nešto o sebi, rekla si, i dječaku dobacila: crkni. Pa evo, Agotu Krištof volim više od Agate Kristi. Draže su mi lirske nego ispovjedne pjesme Anne Sexton. Ne volim hodati ljudima s lijeva, ne paranoji, ne vjerujem u tajne. Ako bih ti još nešto rekao, morao bih te ubiti. Dugo dolazi svjetlo. Opet ta prevara proljeća. Zora se uspinje sporo, sopće na stubištu kao susjeda pretila od djetinjstva, vršnjakinja koju nikada nisi promatrao kao ženu. Dugo dolazi svjetlo. Dani uskraćeni za nadnicu, mršavi dani na minimalcu svršili su sa svojom smjenom. Pokretna traka kalendara kazuje proljeće, apodiktički, iako je riječ o novom zarezu zime. Kod nas, na sjeveru. Sjeveru gdje se pod suncem, sustižući ga, plamici plinske peći prepliču s plavim plamenom štednjaka na kojem ključa kava, južnju lonac krvavicama, plav s bijelim točkama. I mi prelazimo tek tako preko izdaje kalendara, dekretom naše unutrašnje partije, usredotočeni na bazu koja se bliži svom kraju. Krešati after je kao krešati karmine, samo otmjenije, šapućeš preko šalice, dok se tanje zalihe ljubavi i kava ispire talog noći, mijenjajući ga svojim vlastitim talogom. Razmišljam zatim zavjese i vidim kako sada zaista na nebu zasjeda zora, tjesna i nemirna, lijepa kao giljotina u ognju, pobuna ugljena. Hvala, pozdrav i nadam se da baš nećete predugo biti u svojim kućama.